Sveti Zaharija. Danas se u katoličkom kalendaru prisjećamo starozavjetnog proroka Zaharije, pretposljednjeg 11. od takozvanih malih proroka. Pretpostavlja se da je osim proročke obavljao i svećeničku službu, a djelovao je za vladavine Perzijskog kralja Darija, krajem 6. stoljeća prije Krista. Knjiga Zaharijina sadrži simboličke vizije o sretnijoj budućnosti Izraela, prorokova viđenja koja navještaju kaznu i nagradu Judeji i Jeruzalemu, te veličaju judejske vođe nakon povratka Židova iz babilonskog sužanjstva. Drugi dio navješta Mesiju, propast neprijatelja i uzdignuće Jeruzalema. U tom dijelu nalaze se tekstovi bogatim mesijanskim idejama o obnovi doma Davidova, o knezu mira, o dobrom pastiru, što će kasnije i novozavjetnim piscima poslužiti u opisu lika Isusa Mesije. Zaharija proriče Isusov svećani ulazak u Jeruzalem na cvjetnicu ovim riječima: Raduj se, kćeri Sionska, tvoj kralj, evo tebi dolazi, jašući na magarcu. On je u viđenju također opisao sedmokraki svjećnjak koji je slika Božih očiju. Takav svjećnjak i danas stoji u svakoj sinagogi, u mnogim crkvama i u svakoj pobožnoj židovskoj obitelji. Prema svetom Augustinu, Epifaniju i Izidoru Sevilskom, Zaharija je obavljao svoju proročku službu sve do svojih staračkih dana u Babiloniji, a onda se vratio u domovinu iz babilonskog sužanjstva. Uživao je veliko poštovanje u narodu, te je imao znatan utjecaj na rješenje tadašnjih društvenih problema u Izraelu. Zaharija mnogo govori o potrebi socijalne pravde i prikazuje se kao čovjek kojeg vodi velika ljubav prema domovini.